U Selcu se od 24. do 27. studenoga održala proslava Svete Katarine Aleksandrijske, zaštitnice mjesta. Prigodan program bio je sastavljen od raznovrsnih i zanimljivih manifestacija, kulturnih, zabavnih, vjerskih i sportskih. U župnoj crkvi Svete Katarine održan je treći samostalni koncert mješovitog pjevačkog zbora Kulturno-umjetničkog društva Neven iz Selca, a idući dan je održana koncelebrirana misa. KUD je osnovan 1911. godine. Jedan od osnivača je bio Ivan Lončarić-Papić, koji smo pred neki dan otkrili spomen ploču u povodu 100-godišnjice rođenja. U početku je djelovao pjevački i tamburaška sekcija. Do 85. godine u sklopu KUD-a Neven bila je i limena glazba Selce, koja sad samostalno funkcionira. KUD ima negdje oko 350 članova. Mješoviti zbor sastoji se od 24 pjevača, muško, žensko, dvije skupine djece, jedna mlađa dobna i oko 15 ih ima i stariji koji večeras nastupaju, njih je oko 10. U velikoj dvorani Doma prosvjete održana je svečana sjednica povodom 100 godina osnivanja KUD-a Neven.